Pitao je za krunu, no ni ona ju nije vidjela. Tada, već pomalo tužan, princ se uputio prema obali. Žalila se Kornjača. I zlikovci, najveći na svijetu, puno manju kaznu dobiju. Želim odvjetnika. Vrištala je Kornjača. Gdje su moja prava? Zar mislite da mi je za sreću dovoljna samo voda, samo trava? Samo na mačke i pse, već mislim na sve životinje, uključujući i kravu iz Lucine recitacije. Tako evo, ja ću vam pokazati ovdje, ne znam jel vidite vi. Znači, napisala sam jednu knjigu, ona govori o svim životinjama, i divljim životinjama, i domaćim životinjama, prema kojima ljudi ne postupaju baš na lijep način. Tu je i krava, ovako izgleda krava.